Probudili smo se ovoga jutra samo zato što je to Božja volja. Molimo Gospoda da nas vodi u današnjem danu, jer jedino s njegovim vodstvom možemo se suočiti sa svim izazovima koje će nam ovaj dan donijeti. Pomolimo se. Gospode, zahvaljujem ti da sam se probudio ovoga jutra i da samo zato što je to tvoja volja mogu zakoračiti u novi dan. Ne znam što me sve čeka u njemu, ali znam da ako me ti kroz njega budeš vodio, ako tebe budem slijedio, moći ću se suočiti sa svim izazovima koji me čekaju. Neka mi dan bude ispunjen zajedništvom s tobom. Neka tvoja riječ bude u mome srcu, umu i na usnama. Ne dozvoli da zapostavi molitvu. Neka se u svakom mom koraku, u svakom mom dijelu i svakoj moje riječi prepoznaš ti i tvoja volja, Gospode. Obraduj me, Gospode, lijepim vijestima, radosnim trenucima, dragim ljudima. Neka me mimoiđe zlo, neka ružne vijesti nemaju utjecaj na mene. Sačuvaj me od zlih ljudi koji me žele uznemiriti. Ukrasti mi radost i mir i zajedništvo s tobom. Ako mi današnji dan donese nevolje, strahove, nemir, tjeskobu, Gospode, priznajem moju nemoć da se s tim suočim, da izađem iz svega toga kao pobjednik. No znam da si ti suveren i da ti u meni možeš i hoćeš biti pobjednik nad svakom napasti. Budi moj mir, moja snaga, moja pobjeda, moja radost. Učini me, Gospode, blagoslovom drugima. Neka drugi u mojim riječima i djelima prepoznaju da te volim, da živim za tebe. Neka drugi po mojim riječima i djelima prepoznaju da ih voliš. Tvoje ime neka bude proslavljeno u meni i po meni. Amen. Ako trebaš molitvu, ako trebaš savjet, ako trebaš duhovno-molitvenu podršku, piši na e-mail koji vidiš na ovoj objavi i javit ćemo ti se. Molit ćemo